Jedan od ciljeva projekta je promocija mentalnog zdravlja. Odrasli ljudi, a sve više i mladi u ovim izazovnim vremenima shvaćaju važnost mentalnog zdravlja. Stoga je ovo bila prilika da im se kroz različite radionice ukaže na najčešće poteškoće s kojima se mlada populacija susreće. Anksiozne nekakve smetnje, panične napade, što bi u principu bilo upravo ovo. Znači, ja nešto želim, a vjerujem da nemam kapacitet da to ostvarim. Nekako laički preneseno, jeli, što bi u principu bila ova anksioznost. I negdje treba doći onda do nekih dubina i iskustva, otkud takve ideje, koji su kapaciteti osobe, znači na čemu ćemo kroz neki radni savez raditi. Danas sam s učenicima podijelila svoju osobnu priču o anksioznosti, načine na koje sam se izliječila i kako živim s anksioznosti. Nije me spriječila u normalnom funkcioniranju života, nastavila sam živjeti svoj život i danas sam zadovoljna, ispunjena i sretna. Ovo je jedan u nizu projekata koje provodi Centar za mentalno zdravlje iz Livna, a sve u cilju prevencije. Imamo porast broja mladih koji nam se javljaju u Centar za mentalno zdravlje i mislim da je jako dobro što smo na ovaj način približili mladima zapravo važnost i ulogu prevencije mentalnog zdravlja. Ovo je samo jedan od niza projekata koji oni provode i ovdje je bitno naglasiti da je se ovdje vidi tipičan primjer suradnje primarne zdravstvene zaštite sa lokalnom zajednicom u suradnji naravno sa sekundarnim i tercijarnim razinama zdravstvene zaštite. Ja mislim da je mentalno zdravlje sve više u fokusu, što je ispravno, i mislim da treba raditi na prevenciji, jel, svi ti poremećaj problema u vrtiću, u osnovnoj školi, pa tako i u srednjoj. Učenici su zainteresirani za ovakve radionice i ističu kako su puno toga naučili, te kako je ovo vrlo važna tema o kojoj se treba češće razgovarati. Da naučimo se mi ponašati s drugim osobama, da prije nego što stvorimo neku burnu reakciju, da razmislimo, natirali su nas da se zapitamo i da shvatimo da smo zapravo mi sami ti koji su odgovorni za svoj život, za svoje reakcije i ponašanja. Nikako se ne priča o tome u Livnu, barem ja nisam imala neke prilike i sada kroz ovo sam naučila dosta toga. Naučila sam da trebam nekad zakočiti, razmisliti o nekim postupcima, razmisliti o drugoj strani, percepciji druge osobe, da nisam uvijek samo ja u pravu. Naši sugovornici se slažu kako je potrebno uložiti dodatne napore kako bi se mladima podigla svjesnost važnosti ulaganja u svoje mentalno i tjelesno zdravlje, koje je preduvjet i temeljna odrednica kvalitete života.